situaciji da ne možemo milom, silom, ratom, ubijanjem, proganjanjem, silovanjem, genocidom, ali možemo kulturu. Kultura je jedini spas čovječanstva od starih i najstarijih vremena kao najstarija grana nauke. Ovdje se predstavlja monografija Kulinbana i Bosne za vrijeme Kulinbana. Prije 800 godina Kulinban je utemeljio Bosnu i Rimljani i krstaški ratovi i Nemanja i Kotromanić i sultani nisu dijelili Bosnu po narod, bosanski narod bio je jedan narod 800 godina dok nije došla komunistička vlast i napravila tri Bosne od jedne Bosne koja je protjerala Kulinbana u nepoznatom pravcu. Šta je se desilo? Desilo se da više ni Bosne nema. Ni Bosna nema. Naime, ova skulptura ili monografija Kulenović Alije profesora je načinjena da je oživjela Kulinbana. On ponovo progovorio. I on sada ima svoje stihove kao književna novina koje je tako učinio, ja preporučio profesoru Kulenoviću, napravljeni Kulinbana kako ga progone iz Bosne. I on je ovo učinio najveću vrijednost bosansku. Svih vremena nema druge slike da može prikazati kakva je Bosna i kako šta je dohvaćilo Bosna. Teško je govoriti, ali ova je slika kao Kulinban i Bosna poetski, dakle govori, ona ne umire, sve i rat i genocid i sve će umrijeti. Ali ovo će ostati za sva vremena, nikada neće umrijeti i uvijek će podsjećati šta je bilo sa Bosnom i bosanskom kulturom i civilizacijom. I njegovi stihovi kao Kulinbana kaže: ehej, moja Bosno, imali te na Balkanu, nema Bosne Kulinbane, Bosnu su uništili tvoji potomci. O, potomci moji, šta uradiste od svoje Bosne? Bosnu sam čuvao od duhovnog istoka, od moćnog zapada, od hajduka i uskoka. O, potomci moji, jednim imenom ste se zvali, jednim krstom ste se krstili i Božije vjere vjerovali. O, potomci moji, nema brata, ne rodi ga majka, ni domovine bez djedovine, zauvijek će biti krajina i pokrajina. Krstit će se sa drugim tuđim krstom, a tuđim milosti nema. Nema milosti u Beogradu, nema milosti u Hrvatskoj, nego je samo znoje. Ko su to Srbi? Ko su to Srbi? Samo Srbi. Koje nema porijekla. Od koje su naroda nastali? Od koje su plemena postali, samo je Srbin od Srbina, što nema po temelja i oni se ne mogu deklarisati ni nazivati Srbima po vjerskim opredeljima, ako je pravoslavac mora biti Srbin, ako je katolik mora biti Hrvat. Ovo je za narodno vremena da se riješi. Hvala.